Konačno danas imamo u Hrvatskom saboru raspravu u prvom čitanju o Prijedlogu zakona o lobiranju, pa se nadamo da se neće u nedogled odugovlačiti sa drugim čitanjem i kao što je ministar rekao i uvažiti primjedbe sa rasprave u ovom Hrvatskom saboru. Termin lobiranje kod nas se izjednačava s korupcijom i većina smatra da je u pitanju ništa drugo do podmićivanja donosioca odluka ili onih koji mogu utjecati na donosioce odluka i to uz janjetinu i piće u nekom skrivenom kutku restorana. Sjetimo se samo lobiranja Josipe Rimac i Gabrijele Žalac za kredit kod HABOR-a, investitoru za vjetropark Krš-Pađene. Sjetimo se afere konzultantica u vezi saradnje supruge Tomislava Karamarka sa lobistom mađarskog MOL-a, što je stajalo političke karijere Tomislava Karamarka, nakon čega je pala i vlada Tihomira Oreškovića. Prijedlogom zakona o lobiranju definira se lobiranje kako je već uvodno rečeno. Nesporno je da putem lobiranja pojedinci i interesne skupine nastoje utjecati na formiranje javnih politika. U demokratskim društvima preduvjet za raspoznavanje lobiranja od korupcije je transparentnost čitavog procesa i snažni utjecaj regulacije lobiranja kojim se moraju definirati standardi i ponašanja između lobista i dužnosnika u obavljanju javne dužnosti. Lobiranje je legalan i legitimna profesija u svim razvijenim demokratskim društvima gdje je ključno transparentnost, ali kod nas je to do sada bila siva zona. U Republici Hrvatskoj do sada nismo imali propis koji bi regulirao lobiranje. U Zakonu o sprječavanju sukoba interesa navodi se kako je svrha ovog zakona sprječavanje sukoba interesa u obnašanju javnih dužnosti, sprječavanje privatnih utjecaja na donošenje odluka u obnašanju javnih dužnosti, jačanje integriteta, objektivnosti, nepristranosti i transparentnosti u obnašanju javnih dužnosti te jačanje povjerenja građana u tijela javne vlasti. U strategiji suzbijanja korupcije za razdoblje 2015-2020. godine kao jedna od mjera za jačanje integriteta, odgovornosti i transparentnosti u tijelima javne vlasti navedeno je reguliranje lobiranja. U akcijskom planu od 2019-2020. godine u strategiju suzbijanja korupcije za razdoblje 2015-2020. navedeno je za četvrti kvartal 2020. izrada nacrta okvira kojim se uređuje lobiranje. Međutim, do danas se to nije desilo. I u strategiji sprječavanja korupcije za razdoblje 2021-2030. godine mjera 439 vezana za područje lobiranja navodi se da je potrebno razviti regulatorni okvir te da bi regulacija lobiranja u Republici Hrvatskoj omogućila uspostavu lobističkog djelovanja kao transparentne, legalne i legitimne profesije prema najvišim etičkim standardima. Međutim, tek danas mi imamo na saborskoj raspravi Prijedlog zakona o lobiranju u prvom čitanju. Nacionalni plan oporavka i otpornosti financirat će se sa 6,3 milijarde eura iz EU sredstava, dakako da je bitno u čijim će džepovima završiti ta sredstva. Hrvatskim građanima je najbitnije da sredstva iz EU fondova i državnog kao i lokalnih proračuna transparentno završe za realizaciju projekata za opće dobro, a ne u privatnim džepovima za privatni interes nakon dogovora na tajnim sastancima uz iće i piće. Zar stvarno netko misli da domaćim i stranim privatnim kompanijama nije važno na čijim će se računima završiti taj novac? Njihovi lobisti ne čekaju zakon o lobiranju da bi lobirali za privatni kapital. Ulaganje u lobiranje je privatnom kapitalu jedno od najisplativnijih ulaganja. Kad je Michelle Obama zagovarala zdravu hranu u školama da bi se spriječila pretilost američke djece, proizvođači brze hrane povećali su ulaganje u lobiste za 50%. Što je veća politička moć, što je manji integritet dužnosnika i manja transparentnost i otvorenost kod donošenja javnih politika, lobistima je lakši posao. U izvješću o vladavini prava Europske komisije za 2022. u Hrvatskoj je preporučeno da uvede sveobuhvatno zakonodavstvo u području lobiranja, među ostalim prema osobama na najvišim izvršnim položajima, te uspostavi javni registar lobista. GRECO također preporučuje uvođenje pravila o načinu kontaktiranja osoba kojima su povjerene najviše dužnosti izvršne vlasti s lobistima i trećim stranama koje žele utjecati na zakonodavne i druge vladine aktivnosti i da se objavljuje dovoljno informacije o svrsi onih kontakata kao što su identitet osoba s kojima je ili u čije ime održan sastanak i specifične teme razgovora.
Budući da je jedna od važnih ciljeva RH u pridruživanju OECD-u, bitno je istaknuti izvješće o investicijskim politikama OECD-a za RH za 2019. godinu, između ostalog, gdje se preporučuje daljnji nastavak rada na usavršavanju okvira javnog integriteta uz uređenje aktivnosti lobiranja. Dakle, danas Europska komisija, GRECO i OECD ne pritišću da se uvede aktivnost lobiranja na transparentan, otvoren i etičan način. Možda bi ovaj prijedlog zakona još uvijek bio u nekoj ladici Ministarstva pravosuđa i uprave, unatoč svim dosadašnjim strategijama i akcijskim planovima o sprječavanju korupcije. Dobro je da se kadrovski ekipira i osnažuje Povjerenstvo za odlučivanje o sukobu interesa kao neovisna institucija i nadamo se da će im se transparentno dodijeliti dostatna proračunska sredstva za administrativno-tehničku uspostavu i vođenju registra. Dakako, da ćemo u smislu dopune nadležnosti povjerenstva morati dopuniti i Zakon o sprječavanju sukoba interesa. Iz prijedloga zakona, međutim, nije jasno koji se podaci i u kojoj mjeri će ti podaci iz registra biti dostupni javnosti. Predlažemo da se konačnim prijedlogom zakona o lobistima propiše da će se u registar obavezno upisivati izvještaji koje podnose lobisti, a podaci o izvještajima i izrečenim sankcijama trebali bi biti dostupni javnosti, jer je to ovim prijedlogom zakona propisano da će Povjerenstvo za odlučivanje o sukobu interesa pravilnikom propisati, između ostalog, sadržaj registra lobista i način vođenja registra. Zakonom se definira pojam lobirane osobe. Lobirana osoba smatra se svaka osoba koja je kao dužnosnik, posebni savjetnik i rukovodeći službenik izabrana, imenova, zaposlena ili na drugi način angažirana u tijelima zakonodavne, izvršne ili vlasti, tijelima državne uprave, odnosno tijelima jedinicama lokalne, područne, regionalne samouprave i koja sudjeluje ili je nadležna za javno odlučivanje te koja je pristala komunicirati sa lobistima. Također smatramo da godišnje izvještavanje povjerenstva od strane lobista je predugačko razdoblje, te da bi se trebalo skratiti na polugodišnje izvještavanje povjerenstva. Ako znamo da se nacrti prijedloga zakona kuhaju u resornim ministarstvima, da ministar imenuje radne skupine za izradu nacrta prijedloga zakona, jasno je da će se lobisti fokusirati na izvršnu vlast, na ministre i njegove posebne savjetnike, na rukovodeće državne službenike koji se u pravilu imenuju radne skupine za izradu zakona. Za razliku od lobista kojima zakon propisuje brojne obveze za lobirane osobe, propisuje se tek poneka obveza. Lobirana osoba može stupiti u kontakt s lobistom samo nakon prethodne provjere upisa u registar lobista. Obvezan je odbiti komunikaciju s lobistom ako procjeni da se lobiranje odnosi na interes koji je suprotan ustavnim načelima, javnom interesu, odnosno ako je postupanje protupravno. U slučaju kršenja zakona, lobirana osoba dužna je prijaviti lobista Povjerenstvu za odlučivanje o sukobu interesa. Dužnosnici u izvršnoj zakonodavnoj vlasti nisu obvezni podnositi nikakvo izvješće javnosti niti povjerenstvu s kim su se susretili, o čemu su razgovarali i jesu li u kojoj mjeri lobisti uspjeli utjecati na neku javnu politiku. Mi čak nećemo dobiti niti bilješke ili zapisnike s tih sastanaka, osim važnih sastanaka. Samo ne znamo hoće li to netko procijeniti važnost tih sastanaka u općem interesu ili u interesu vladajućeg HDZ-a i njihovih dužnosnika. Smatramo da bilješke i zapisnici sa sastanaka s lobistima moraju biti dostupni javnosti. Naime, Ministarstvo pravosuđa i upravo je u e-savjetovanju nacrta prijedloga zakona o lobiranju o toj temi se očitovalo da je kodeksom ponašanja državnih dužnosnika u tijelima izvršne vlasti određeno kako je dužnosnik dužan prilikom kontakata sa trećim osobama paziti da se ne dovede ili da ga se ne dovede u situaciji sukoba interesa, te treba paziti da ne dovede druge u situaciji sukoba interesa, a o važnim sastancima i trećim osobama javnosti se obavještava na mrežnim stranicama tijela kojem dužnosnik obnaša dužnost, odnosno putem društvenih mreža. Dobro je da prijedlog zakona o lobiranju nakon 20 godina dođe na raspravu u Hrvatski sabor. Taj zakon bi trebao ojačati transparentnost postupka odlučivanja i unaprijediti uvid javnosti u način kako se donose zakoni i drugi propisi, te strateški dokumenti i tko sve i u čijem interesu utječe na njih. Zato je bitno da javnost bude uključena u svim fazama donošenja zakona i drugih propisa, od pripremne faze kada se formiraju radne skupine za izradu nacrta prijedloga zakona. Smatramo da treba do drugog čitanja u prijedlog zakona uvesti obvezu resornih ministarstava da na svojim mrežnim stranicama objave odluke u sastavu radnih skupina,
za izradu nacrta prijedloga zakona, drugih propisa i strateških dokumenata. Zapravo se nacrt prijedloga zakona i drugih propisa skuha već u okviru rasprave na radnoj skupini, a kroz konzultacije s drugim ministarstvima ili koordinacijama vlade se vrlo malo mijenja. Vrlo malo se izmijeni i nacrt prijedloga zakona kroz e-savjetovanje. Mi moramo znati u čijem interesu se uopće pristupilo izradi zakona i tko u početnoj fazi izrade zakona zastupa čiji interes. Ako mi ne budemo znali sastav radnih skupina, onda si transparentnost ovog prijedloga zakona o lobiranju možemo okačiti mačku o rep. Dakle, bitno nam je da proces izrade zakonskog prijedloga u fazi dok je u resornom ministarstvu, a nakon toga i u vladi bude transparentan. U procesu donošenja javnih politika kroz zakonske i druge propise, strateške dokumente, hrvatski građani trebaju znati tko koga vuče za rukav i za čiji interes, jer u konačnici radi se o proračunskim sredstvima, a ne o privatnoj djedovini. Pojedinci i organizacije legitimno i razumno žele utjecati na odluke koje na njih mogu bitno utjecati. Država od lobista za uzvrat dobiva pristup njihovim znanjima, iskustvima i pogled prema mogućim rješavanju određenih problema. Premda je, dakako, za kontinentalnu Europu svojstveno da važnu ulogu imaju upravo izravno pregovaranje, poznato kao sustav socijalnog partnerstva, to dakako ne znači da ne postoji lobiranje. Korupciju i lobiranje je u demokratskim društvima moguće razmjerno dobro razlučiti, a preduvjet svega toga je transparentnost čitavog procesa i snažan sustav regulacije lobiranja. Bez toga se ulazi u sivu zonu mutne bare u kojoj niti znamo tko lobira, niti znamo zašto lobira i u čijem interesu. Upravo takva je situacija što se tiče lobiranja u Republici Hrvatskoj. Hrvatsko društvo lobista broji samo 64 člana iz privatnih i javnih tvrtki. Oni godinama javno zagovaraju zakonsku regulaciju lobiranja. Hrvatsku već godinama tresu razne afere od toga kako se i u čijem interesu donose pojedini zakoni, tko sve sjedi u radnim skupinama i šapuće zakonska rješenja iz sjene, pa do toga kako i s kim vlasti sklapaju poslove, mijenjaju urbanističke planove ili po kojim kriteriju javni novac ulažu u privatne firme. Mnogo toga u postupku donošenja odluka je skriveno od javnosti, a ispliva tek nakon medijskih napisa. Dijela tih afera ne bi bilo da je postojalo zakonsko reguliranje lobiranja, propis koji jasno određuje tko, pod kakvim uvjetima i na koji način može pristupiti onima koji donose odluke i kod njih zagovarati interes onih koji zastupaju. Jedina razmjena lobista s lobiranim osobama, predstavnicima tijela javne vlasti, smiju biti samo argumenti, nikako novac, skupi darovi kao što su satovi, nakit, skupa putovanja ili boravak na skupim jahtama i u ekskluzivnim hotelima. Veća transparentnost, otvorenost, odgovornost i pravednost u procesu donošenja javnih politika može se postići i kroz primjenu ovoga zakona ako se doradi kako smo predložili do drugog čitanja. Hvala lijepa.